Pozdrav ljudi i dobrodošli još jedan After Effects tutorial. Evo ovaj tutorial se namijenio uglavnom za maske. Pretpostavljam da ste već možda negdje vidjeli u nekim mojim tutorialima kako ih koristim, no sada ću baš imati neki zaseban tutorial za njih, kako ih možemo koristiti, šta možemo dobiti od njih i kako to sve na kraju izgleda. Evo pa objasnit ćemo to na više primjera. Evo prvi primjer je da imamo neku sliku, recimo imam neku sliku koale. Nju sam našao na svojim Windowsima u My Pictures folderu, ali zapravo nije bitno, može biti bilo šta. I kada ćete htjeti maskirati nešto u After Effectsu, koristit ćete dva alata. To će vam biti ovaj tu Pen tool i ovi tu Shape toolovi. Znači ako želite crtati neku masku, onda ćete odabrati recimo ovaj tu alat ili ovaj tu. Razlika će vam biti što pomoću ovih alata već imate neke definirane oblike, a sa Pen toolom možete crtati svoje oblike. Recimo da želimo crtati neku najobičnu masku, recimo da je u obliku pravokutnika. Znači odaberem tu pravokutnik i sa lijevom tipkom miša držim i ne puštam i povlačim dok ne želim da mi se napravi neka maska. I kada sam gotov, pustim miš. Ok? I znači vidimo maska da ono što je označeno to se vidi, a ono što je izvan toga to je, ajmo reći, isječeno. Inače ako ne vidite možda nekim čudom ovu tu masku, može vam se desiti da imate ovu tu opciju uključenu, da vam se ne vidi maska. Ok? Znači to vam može biti jedna od mogućnosti zašto vam se ne pokazuje. Kada crtate ovo recimo, na primjer kad crtate sa ovim alatima masku, imate više, ajmo reći, mogućnosti kako možete da vam izgleda ta maska. Recimo, držimo još uvijek lijevu tipku miša dok kao mogu crtati i recimo sa Shift tipkom možete odrediti da vam crta masku sa jednakim omjerom širine i visine. Znači, vidim da mi je jednaka visina i širina, znači to je da su u nekoj proporciji. Dok sad, kad pustim već Shift, mogu crtati svojevoljno. Sa spacebarom mogu pomaknuti, ajmo nacrtati ponovno. Opa, moja greška. Znači, dobro, rectangle tool i kad crtamo masku, bitno da te mogućnosti koje ćemo pokazati još možda 2-3 je da ih iskoristite dok još crtate. Jer jedanput kada, na primjer, pustite, recimo sada ovo je gotovo, ja sam pustio miš, nećete to moći koristiti. Tako da uglavnom pazite na to. Znači crtam i držim tipku space i mogu pomisati masku gdje god želim. Ok? I opet mogu naravno crtati dok ne god ne pustim tipku miša. Sad sam je pustio i ajmo još jedan primjer pokazati šta možete koristiti. Recimo da tu gdje sada imam tu točku, recimo da želite da vam ta točka bude centar te maske. Ono što možete iskoristiti je CTRL tipka na tikovnici. Jer vidite da iz te točke vam ide ta maska. Ok? Znači možete držati i pustiti da vidite kako to izgleda. Ok. Znači maska vam se tu nalazi ovdje, znači ispod layera. Ako je slučajno ne vidite tu, onda jednostavno sa tipkom M na tikovnici možete je pustiti dolje. Maske možete brisati tako što kliknite na masku i delete na tikovnici ili recimo možete na layer mask i remove mask ili remove all masks. Imate i tu opciju. Ajmo ovo izbrisati. Imate rounded rectangle tool. Znači to vam isto kao pravokutnik, samo što ima zaobljene rubove. Fora je što možete recimo sa ovim strelicama na tikovnici, znači ovi koji se nalaze blizu brojeva, možete utjecati koliko da vam bude ajmo reći zaobljeni rubovi. I sa već sa lijevom i desnom tipkom, sa lijevom i desnom strelicom možete oblikovati neke već druge oblike. Ali
to je već vaš odabir. Imamo Ellipse tool, znači isto sve stvari vrijede koje za prijašnje, samo što ne možete ništa baš sa strelicama napraviti, dok recimo možete da imate sa Shift tipkom da vam bude jednako proporciji, sa CTRL tipkom da imate iz centra i sa Space da možete micati okolo. Imate Polygon tool, znači imate Polygon neku masku. Recimo s njime možete rotirati ga kada recimo idete lijevo desno s mišem. Sa strelicama možete, znači ako kliknete gore, onda možete povećati broj tih točaka, kad kliknete prema dolje možete smanjiti. Sa lijevom i desnom tipkom miša možete napraviti da vam se zaobljuju rubovi, znači ovako, već imate neke fore maske. I to je to što se tiče ovoga Polygon toola. I za kraj imate Star tool i ovo mi znači izgleda ovako. Vidite da mi je ostalo od prošloga kad sam koristio, bio sam koristio neki kao cvijet. I recimo da, zašto mi sad na primjer After Effects pamti moje zadnje korištenje? Ono što možete napraviti da koristite standardni oblik maske, samo dvokliknite na ovaj mask tool i dobijete već unaprijed neku zadanu masku. Jednostavno je izbrišite i opet selektirate recimo Star tool, vidim sad imam zvijezdu. Sve isto, znači Shift, Ctrl, Space iste značajke. Sa strelicom možete znači definirati koliko želite imati ti RMS krakova. Sa lijevom desnom tipkom možete isto koji Polygon toolu, znači koliko zaobljenost. I sa Page up i Page down na vašoj tipkovnici tipkom možete unutarnji radijus, možete isto također zaobljenost napraviti. Već vidimo da je to malo već malo čudan već oblik maske. Ok? Dobro ljudi, to što se tiče toga, ono je još jedan važan recimo savjet je recimo da kad želite napraviti masku, a da vam bude prekriti znači cijelu recimo površinu vaše slike ili što već god koristite, a ne želite ovako na primjer gađati sad, ne znam, možda nije 100% točno, jednostavno dvokliknite na taj alat. Evo ga. Ok, ajmo sad pogađam još neki primjer kako možete koristiti maske. To je zapravo, ajmo prvo dodati još nekih, recimo, doćemo u sliku i dodati ćemo još jedan video. Normalno od Microsofta. Ok, i koalu ćemo maknuti sa strane, pošto nam sad zasa ne treba. I dodati ćemo Lighthouse na pozadinu i dodat ćemo Wildlife na njega. Wildlife će nam biti iznad. I otićemo desni klik na njega, Transform i Fit to Comp. Ok. Jel imamo neki sad video. Ok. I otićemo napraviti neku masku za taj video. Otićemo uzeti recimo Rounded Rectangle Tool. I onda sad ćemo crtati masku. Znači prilike nešto ovako. Ok, znači ovo izgleda u redu. I sad, znači, šta ako sad, na primjer, napravio sam tu masku, znači odselektiram je, znači, malo mi se onako možda ipak ne sviđa, malo sam ipak htio možda malo proširiti je u desno. Ali pošto sam već sad napravio masku, onako, kako da sad to ja popravim? Pa, morate kao prvo imati Selection Tool odabran. Selection Tool će vam uglavnom biti najvažniji alat kada radite s maskama. I ono što morate napraviti je otići blizu, to jest na rub od te maske i dvokliknuti na to. I onda će se pojaviti neki kao bijeli rub na vašoj masci. I sad kada odete blizu ruba možete rotirati. Možete recimo na ovu tu točki njime sa miš ići povećati i smanjiti.
ili možete jednostavno ovako skalirati. Ok. I recimo da sam možda malo ovako sam povećati. Ok. Opet selektiram masku. I imate još jedan način koji možete malo slobodnije editirati masku. Je da jednostavno držite Shift tipku i kliknete na jednu od ovih žutih točaka. Recimo ova tu. I onda pustite Shift tipku i s mišem opet selektirate i povučite gdje god želite. I s ovom tu točkicom, to nam je znak da je ovo su sve Bezier krivulje. Ok. Znači imam tu sad video i to maska sve tu Super 5. Ono što možete napraviti s maskama je također ih je preimenovati. Znači možete napisati ime maske koje god vi želite. Znači tipa, ne znam, video. Recimo da želim napraviti još jednu masku. Znači otiću recimo Ellipse tool. Ali šta znam, nekako mi je nepraktično, znači da ne vidim ono što zapravo selektiram. Ali opet odem svejedno ako kad odem recimo negdje na neki trenutak u videu, opet to nije to. Zašto ne mogu jednostavno vidjeti cijeli video? Možete. To ćete napraviti tako što recimo znači odete na Wildlife ili recimo u vašem slučaju što god već je, dvokliknite na taj layer i otvorit će vam se layer panel. U tom layer panelu će se nalaziti samo ono što je vama selektirano. Znači u ovom slučaju samo video. E sad, ono što će prikazivati vam ovisi u ovoj tu opciji. Znači ovdje piše View Max. Znači ja ću ovo sad vidjeti panelu Max. Maske, I mogu odabrati None i ništa ne vidjeti. Ali mogu odabrati Max i maknuti tu kvačicu Render. Mogu vidjeti maske, ali također ne moram vidjeti koji će zapravo biti posljedice od te maske. Znači također mogu maknuti ovu masku Ellipse i ga želim ponovno crtati jer sam će biti dosta lakše crtati. Mislim da ste uhvatili poantu. Ok, ali iskreno možda mi ipak neće trebati ova Ellipse maska. I otićemo render, tu možete vratiti i ostaviti kako god želite. Također možete aplicirati efekte na maske, recimo da stavim, ne znam, desni klik na to, efekt, perspective i recimo drop shadow. Imate tu, znači to je efekt koji vam baca sjene. I možemo odabrati sad recimo, možda malo distance povećamo. Onda malo softness, da malo mekši. Pokažemo. Recimo ovo je bolje. Također imate i druge opcije za masku. Znači kada bih pustio tu strelicu, vidite ove druge tu opcije. Mask Path, to vam je tu pokazuje na ovu žutu liniju. Znači tu žutu liniju možete zapravo animirati kako će ona izgledati iz jednog vremena u drugome. Imate Mask Feather. Mask Feather vam je znači najbolje to vidjeti kada biste isključili tu opciju, znači da ne vidite masku. I kada bih povećao, vidim da mi se omekšavaju rubovi te maske. Također imate Mask Opacity. Znači, ista stvar što je opacity, kao prozirnost, ili zapravo samo ovaj put za masku. Ok? Imate Mask Expansion. Znači, ako želite slučajno proširiti malo masku ili suziti, to jest po vašem izboru. Otići ćemo reset. Ok? Smaćemo Max Feather. Malo sam da imamo ljepši obrub. Ok. I ajmo za kraj dodati neki efekt. Recimo da želimo da nam, želimo da nam text layer polako se počne pokazivati sa maskom. Pa ono što želim prikazati, ćemo sada i dočarati. Napravit ćemo neki text layer i napisat ćemo nešto. Recimo, čuvajmo prirodu. Može. Enter i malo pomaknemo to prilike tu. Ok. I malo ću povećati, to jest ajmo reći povećati zoom
I recimo da želimo da mi ta animacija traje recimo, ne znam, 2 sekunde. Ok. Otići ću na masku od te prirode. To jest sad je nemam, moram je napraviti, je logično. Rectangle tool. I nacrtat ću masku oko tog teksta. Znači, nešto ovako. Ok. I otvorit ćemo ovaj tu dio i kliknuti Mask Pad Keyframe. I pomaknut ću sada skroz nazad. I uzeti ću Selection Tool, dvokliknut na masku, to jest na rub maske. Vratim se tu, sam malo. Znači dvokliknut na nju. I s ovim tu rubom pomaknem ovak skroz tu, dok mi se više ne vidi tekst. I ajmo recimo staviti na tu, kliknuti slovo na tikovnici, da mi se smanji work area. Znači kad kliknem render, da mi se sam izrendera ti 2 i nešto sekunde. Ok, možda mi malo onako, ovo mi malo pregrub, rub te maske. Pa ono što možemo napraviti je Mask Feather upotrijebiti sad. Znači, ali recimo u slučaju također želite da samo x vrijednost povećate. Znači maknut ćemo tu hype, da linkaju zajedno i povećat ćemo samo x os. Nešto tipa ovako. Dobro. I ajmo sad vidjeti kako sad to izgleda. Puno bolje. Ok. Ima jedna stvar koju možete napraviti još sa recimo ellipse toolom, prije što prođemo, to jest pođemo na pen tool. Možete napraviti ono što se zove vignette. Vignette vam je ona slika koju dobijete kada dodate malo, recimo tamne boje, to jest nešto uglavnom tamno oko obruba te slike. Evo što vam želim pokazati. Znači uzet ćemo ellipse tool, ali da bi se dobio taj efekt morate imati neki solid. Znači napravit ću novi solid, layer new solid i nazvat ću ovo vignette. I nek mi boja recimo bude, ne znam, možda onak malo, uglavnom te vignjete budu posve crne, ali eto u našem slučaju nek nam bude malo tamnija smeća. Ok, sad ćete dobiti ovakav prizor. I ono što ćete uzeti jednostavno dvokliknuti na te ellipse tool i dobit ćete ovo. E sad, postoji problem kako da onak napravim masku, a da mi se pokazuje obrnuto od toga. Jer ono što ja želim dobiti je da mi se ta boja, to je ta maska, prikazuje samo ovim tu rubovima. Znači, oko te maske. Ono što možete napraviti je kliknuti na ovu tu kvačicu Inverted. Evo ga, vidite. I da bismo se malo rešili ti sad te boje, otići ćemo u Mask i povećati Mask Feather. Pazite da ne ovdje malo previše, jer vidite šta će vam se desiti. Znači, malo, možda malo povećate Mask Expansion. Možda opacity smanjite. Ok, možda baš i možda kako mi je sad možda nije boja najljepša i sve to, ali eto, ako baš želite možete uvijek promijeniti boju solida. Znači, ne znam, recimo odabrati ovu tu, to jest, ispričavam se, smo ovako, ok, i recimo još malo smanjiti opacity. I normalno uvijek preminujete svoje maske, znači recimo vignette. I recimo za ovo čuvamo prirodu, otkrivanje. I sve to skupa zatvorimo.
ovo isključimo i pogledamo kako to izgleda. Eto ga. To što tiče ovog primjera, uvijek možete možda, ako vam se slučajno, recimo u ovom primjeru ne sviđa, možete uvijek malo mask expansion povećati. Recimo ovako, možda sam malo ljepše izgleda. Ok, sad ćemo se pozabaviti malo sa pen toolom. Znači ovaj tu alat. I napravit ću novu kompoziciju čisto iz razloga što će mi ova kompozicija trebati malo kasnije, pa ne bih je htio baš dirati, pa ću napraviti na brzaka novu. Ok, i dodati ću novu sliku, ovaj tu cvijet. I nju ću staviti unutra, desni klik, transform, fit to comp. I ne paše mi nažalost ovo rano sučelje, čisto iz razloga što trebam više prostora kada radim sa maskama. Ono što ću napraviti, otići na workspace, umjesto standard ću odabrati minimal. Evo ga, puno bolje. Evo ga, znači odaberimo pen tool. Ako držite taj pen tool, onda dobijete listu sa drugim opcijama. Objasnit ću to sa vremenom, ne brinite. Znači, uglavnom, razlika između pen toola i ovog tu alata je to što sa pen toolom možete crtati svoje vlastite oblike maski. Uglavnom, kada kliknete prvi put na pen tool i recimo prvi put kliknete, dobit ćete u tu točku. Kliknete drugi put, dobit ćete ravnu liniju između te dvije točke. Kada kliknete, recimo kada opet želite napraviti točku, ali ne puštate miš kada je napravite, onda možete ići lijevo desno i crtati, to jest dobiti ovakve oblike. Najbolje bi bilo kad biste probali sami u programu vidjeti i doživjeti šta dobivate i kako to funkcionira. Ok? Ovo tu vam dvije točke su vam ručke, to jest handles na engleskom. I pomoću njih možete regulirati kako se zove ovu tu liniju. Recimo da želimo koristiti Add Vertex Tool. Add Vertex Tool vam je alat pomoću koje možete, nakon što ste recimo napravili masku, dodati još točaka. Recimo da mi ovdje fali jedna točka. Jednostavno otišao bih na tu masku, na tu liniju i kliknuo jedan put, i dobio točku. Inače, ne morate imati selektiran Add Vertex Tool. Možete imati selektiran i pen tool, jednostavno otići blizu maske i kliknuti na nju, pošto će vam se automatski prikazati plus znak kraj te ikone. Inače, ako želite maknuti točku, znači Delete Vertex Tool, ne morate ići tak zasebno na Delete Vertex Tool, nego jednostavno odete na točku željenu koju želite maknuti i pojavit će vam se automatski minus i to je znak da želite maknuti točku. Convert Vertex Tool vam je mali alat koji ima više funkcija. Recimo, šta ako želim da promijenim značenje ove tu točke? Recimo sad ima ovakvu liniju i recimo sad želim selektirati točku. Ali prije svega, kako mogu uopće selektirati tu točku? Pa selektirajte uglavnom sa Selection Toolom. No ima jedan prečac koji možete iskoristiti na tikovnici, a on se zove, je CTRL, znači kontrol tip na tikovnici, držite je i možete pomaknuti gdje god želite vašu točku. Ok? Inače, postoji i kratica za taj Convert Vertex Tool, a to vam je Alt tipka. Znači, Alt držite i kliknite na točku. Što će se desiti je to da ćete dobiti opet ravnu točku bez onih ručica. Kad bi kliknuo Alt, to je držao Alt i opet kliknuo na to, dobio bi neku ponovno točku sa ovim tu malim ručicama. Ok? Vidite razliku? Dobro. Ok. Što bi još mogao pokazati vezi toga? Postoji vam alternativa crtanju ovome tu. Znači da ne morate samostalno koristiti, znači koristim pen tool ili ako i sa crtanjem moram raditi ovako recimo sam crtati ovake nagibe. To se zove funkcija Roto Bezier. Samo da vam još pokazam znači kako možete zatvoriti putanju maske. Jednostavno odite na svoju početnu točku gdje ste počeli crtati i kliknite na nju.
i zatvorila vam se maska. Ok. Inače, preporučujem da radite u layer panelu kad radite s maskama, znači dvokliknite na layer koji želite i otvorit će vam se layer pano od toga fajla kojeg ste otvorili, to jest dvokliknuli. I maknut ćemo opet kvačicu sa rendera da vidimo cijelu masku. Ok? E sad, koja je razlika između roto bezijera i običnog ovako crtanja? Sad ću vam pokazati, otićemo na M i maknut ćemo masku. Otključamo roto bezier. Jer što će After Effects napraviti je po nekim svojim kalkulacijama i algoritmima, on će sam za vas između više točaka napraviti ovakvu reci, glavno neće biti rano, neće automatski izračunavati kako će biti to po nekim kutem, to jest nagibom. Ok? I također možete koristiti ponovno ove alate. Recimo u ovom slučaju također znači, možete koristiti Alt za pomicanje. Na ovom slučaju Alt vam će učiniti Alt će vam imati drugu funkciju. Bilo bi poželjno kad koristite roto bezier funkciju da imate pod window da imate i info pano koji se nalazi ovdje i pratite što će desiti kad držim Alt tipku i što će desiti, to jest dodat će se neka informacija. Kad držim Alt tipku primjećujete da vam se kursor promijenio. Znači sad ima neka kao strelica u obliku slova V i neke dvije strelice još dodatne. I kad bih otišao na tu točku i pomakao recimo u desno ili lijevo, vidite sa moje desne strane, to je info panel, da vam se roto bezier tenzija povećava ili smanjuje. To vam je ista stvar ko što želite bez roto beziera. Znači sa običnim pen toolom možete crtati ovako ravne linije. I te kutove ravne možete učiniti i u roto bezieru. Znači kad bi držao Alt i odabrao keyframe, da moram imati roto bezier uključen, i jednostavno povučem da dobijem ravnu liniju. Vidite. Također da vam i ova ravna linija bila potpuna, morate malo i pomaknuti recimo ovaj dugi keyframe. Znači pomaknite ga ovdje. Samo ovako. Odaberete Alt tipku i njega također smanjite. Kada vam je roto bezier tension na najveće, onda ćete dobiti potpunu ravnu liniju. Kada vam je roto bezier tension na najmanje, dobit ćete što višu kombinaciju ovako ovalnih linija. Recimo da se nalazi ovdje moja točka i želim dobiti ravnu liniju. Uzmem Alt na tikovnici i jednostavno povlačim dok ne dobijem roto bezier tension 100%. Ok? Znači, da biste dobili ravnu ovakvu liniju, morate koristiti Alt tipku u roto bezier načinu. Inače, morate, ako ne želite baviti se roto bezier, možete ovako normalno crtati sa samim stiskanjem. Koji ćete način odabrati, to ovisi o vama. Meni iskreno možda malo brži način roto bezier, jednostavno ušlo mi tako u naviku. Ok? I mali primjer maskiranja, sad vam pokažem. Moj savjet vam je da koristite recimo 200 povećanje. Čisto zato što želite da vam maska bude ne točno na liniji gdje se sklapaju slika, recimo ono što želite maskirati i ono iza nje, želite da malo bude malo unutra, znači prilike ovako. Ok? I koristit ću recimo roto bezier. Automatski, bez roto beziera ćete morati, znači imat ćete uglavnom ravne linije. I ovo tu ako želite malo poravnati, morat ćete malo povlačiti i sada je to malo duže traje. Pomoću roto beziera otprilike možete dobiti ono što želite. Već unaprijed recimo. Vidite, otprilike već automatski to izračunava. Ako želite dodati neku točku, jednostavno sa slovom G na tikovnici, znači vidite ovdje, možete primjer sa Add Vertex Tool dodati još jednu točku i recimo sa Ctrl pomaknuti tu točku i dobiti ovo. Neće vas sad tjerati da gledate uopće ovu selection kako se to sve radi, ali eto, čisto da imate na umu kako se ovo može crtati, ok?
Eto ga ljudi, recimo da ovdje mi treba malo drugačiji, vidimo, jel, točka. Ono što mogu napraviti je, znači, uzeti Ctrl i pomaknuti taj keyframe, recimo, ovdje. Ne bi mi tu sad, recimo, bilo poželjno da imam, opa, recimo, možda bi ovdje bilo bolje da koristim onaj drugi tip točke, znači držim Alt i povučem, to je smanjim, recimo ovako. Ono što mogu napraviti, uzeti opet Ctrl, znači Selection Tool, da malo ovaj keyframe pomaknem. Evo ga, vidite. Znači, velim, trebat ćete vježbanja za maskiranje, znači nećete uspjeti odmah. No, velim, s praksom će doći sve to na svoje mjesto. Sigurno ćete doći u probleme kada nećete znati kako to popraviti. No, nemojte paničariti, jednostavno preporučujem ako želite, jednostavno vratite u moj tutorial i pogledajte, možda nađete negdje gdje sam ja to napravio, a vi ste tu zapali, kako to riješiti. Također, vidjeli ste sam malo prije, imao sam ovu tu udubinu i kako sam je riješio. Znači, uzeo sam Selection Tool, pomaknuo sam ga ovdje gdje sam htio. I pošto vidim da mi možda ipak treba malo ravnije linije, koristit ću Alt tipko na tipkovnici da mi bude ravni kutevi, to jest ravne linije. I smanjit ću tension, to jest povećati ga do kraja. Evo ga, ovak je bolje. Koristio sam Ctrl tipku da pomaknem točku. Evo ga, ovo je već bolje. Ok, mogu dodati točku, malo pomaknuti, evo ga, to već bolje izgleda. Ok, to je što se tiče toga, kada smo gotovi, fit up to 100 i pogledamo to u svom završnom načinu, to jest pregledu. Ima jedan korisna opcija koja će vam dobro doći kad budete imali bar dvije maske. Evo o čemu bih želio sam nešto ukratko reći. Znači, maknut ću ove tu dvije maske, napravit ću dvije svoje neke druge. Recimo da ću uzeti Pen Tool i nacrtati dvije maske. Ok, znači imate tu dole svoje dvije maske. I imate tu, znači ovo je tu opciju, sa nekim drugim opcijama, imate opciju Inverted. Kad vam je recimo opcija na None, nećete vidjeti tu masku. Ta opcija None vam može služiti kao tu oko koje imate za layer, samo za ovaj slučaj posebno, znači uglavnom, znači samo za tu masku, ako je ne želite da je vidite. Kliknite na Add, to znači dodaj samo ono što je unutar maske. Kliknite li na Subtract, dobit ćete ovo tu, znači dodaj, makni sve ono što je unutar maske, a izvan nje prikaži. Imate Intersect, koji vam u principu to ništa znači, jer bude vam pokazao da ona sad nema utjecaja, recimo dok će na maski 2 ona ima utjecaja. I također to vrijedi za Difference, dok vam recimo Darken i Lighten vam je opcija kad imate maske sa featherima i sadnim pikselima, ali uglavnom vam to neće baš previše ni sad trebati. Inverted vam znači suprotno, recimo kad imate opciju neku, znači suprotno od te opcije. Suprotno od opcije Add će vam biti Subtract. Tako. Znači ovo je Subtract, suprotno od Subtract će biti Add. Ok. Recimo da sam ovdje stavio, recimo, Intersect. Intersect vam opcija znači samo onaj dio, znači kad bih hoću ovdje, samo onaj tu dio gdje se, jel, taj prostor između dvije maske koji je odsječen, samo njega prikaže, znači to je ovaj tu dio, njega smo prikazali, ili imate Difference. Vidite razliku. Prikaži razliku, to jest prikaži sve što nije unutar ovoga dijela, a je u maskama. Ok? I vratit ćemo ovo na Add, čisto ovako radi primjera. Inače, ima jedna zanimljiva opcija o kojoj smo već pričali, a to je Mask Opacity. S njom možete učiniti razne stvari sa maskom. I ja ću vam pokazati jedan primjer, onako da vidite što je ona u mogućnosti. Otići ću u Workspace i promijeniti natrag u standard i napravit ću kompoziciju sa ovim tu videom. Ok?
i otići ću jedan frame dolje sa page down, čisto zato što mi na prvom frameu ova slika zapravo nema ništa. Znači jedan frame dolje i to je to. Otvorit ću taj video u layer panelu i nacrtat ću par maski. Malo ću zoomat van sa scrollom i nacrtat ću par maski, oko recimo tih konja. Uzeti možda malo nebo, pa uzeti možda malo ovo, pa onda da drugi dio ovako i za kraj možda zadnju masku kao da pokrije sve. Ok? I inače ako niste znali možete mijenjati boje okvira od maski. Znači imate ove tu boje, to jest vidimo sad sve žuto, ali jednostavno kliknete na boju i možete mijenjati na koju god želite. Znači dovoljan jedan klik, a ne dva, ko što sad čujete, opet sam vjerojatno bio kliknut dva put, ali to je recimo nekakva navika. Ne znam, plavo neka. Ok? Inače, After Effects vam može sam zadavati nove boje ako baš želite. To idete na Edit, Preferences i Appearance, evo ga tu je. Imate tu opciju Cycle Mask Colors. Znači kad tu opciju odaberete, svaki put kad napravite novu masku dobit ćete i novu boju za nju. Ok? I sad ćemo opciju Render uključenu. I sa Shift tikomču ćemo odabrati sve maske. Pustit ćemo ih dolje. I mask opacity ćemo svima staviti 0. Ok? Znači sad se nijedna ne vidi. To je dobro. I ono što ćemo sad napraviti je keyframeovati mask opacity. Možda ću malo htjeti zoomati unaprijed, znači da vidim ovako po sekunde, malo bliže. Staviti ću mask opacity za prvu masku i recimo na prvoj sekundi, recimo prva sekunda može biti i staviti ću 100. Znači imamo ovo tu. Ok. I selektirat ću mask opacity, tako da imam sve keyframe selektirane, otići ću Ctrl+C, znači Ctrl+C ili copy. Selektirat ću drugi mask opacity od druge maske i jednostavno ću copy-pastat, ali neću točno na ovaj keyframe, nego ću otići malo unazad sa page up, jedno 5 frameova unazad, znači jedno 1, 2, 3, 4, 5 i tu ću pastat. Ok? I tako ćemo učiniti za svaki keyframe. 1, 2, 3, 4, 5, selektiram drugi mask opacity, pastam, odem tu, odem onda 1, 2, 3, 4, malo mi izbrekao se After Effects, sam malo, 1, 2, 3, 4, 5, selektiram sljedeću masku, paste, odem na taj keyframe, sa page up, evo ga tu je, dobro je, selektiram sljedeći mask opacity, odem 1, 2, 3, 4, 5, malo mi breka After Effects, a nema veze, valjda će izdržat. I odem tu, znači pomaknem da dobijem točno tu, selektiram zadnju masku i ne copy-pastam tu, znači 1, 2, 3, 4, 5, evo ga, i paste. Ok, da sam dobro to kopirao, jesam, znači ide svi fino dijagonalu, dobro. I ako niste znali, inače, možete, znači sa tikovnicom imate slovo N kao novo, i sa slovom B kao, ne znam, bijela boja, i znači sa njima može određivati svoj comp, to jest work area. Tako da, ako recimo stavimo ovdje slovo N, da vidimo tu kraj, nije ovdje recimo, otprilike ovdje, kliknem slovo N i tu ćemo automatski završiti ovaj work area. Tako da kad kliknem 0 da mi prikazuje preview, da mi sam rendera, znači do ovog tu dijela. Ok. I selektirat ću sve maske, suzit ću, otići composition, otići kliknuti home na tikovnici, deselektirati maske i kliknuti 0, da vidimo kako to ispada. Bojim se da će mi malo spori ići, pa klik na half, da vidimo sad.
Evo ga, nadam se da će to dobro izgledati. Evo ga. Ako baš želite možete dodati, možda želite, to jest možete ako hoćete dodati mask fader da vam bude nakon glađa ova animacija, pošto vidimo da je nakon tu takvi su jednostavno rubovi. Ok, to je što se tiče tog dijela kada animirate sa mask opacity. Evo ga ljudi, došli smo do kraja ovoga tutoriala. Šta da kažem, osim nadam se da ste uživali, opet znam da je malo duži, ali jednostavno ima tako puno toga za reći. Evo ga, nadam se da nisam ništa izostavio, pokušao sam sve ugurati u jedan tutorial, mislim ima još toga par nekih stvari, ali uglavnom za ovaj tutorial i za osnove što se tiče maski će biti sasvim dovoljno. Ako imate kakvu primjedbu, savjet, bilo što, slobodno stavite mi u inbox ili komentar, vrlo rado ću vam odgovoriti na njega i poslušati vaš savjet. Ali do sljedećeg tutoriala i viđenja, ja vas sve lijepo pozdravljam.